sata. Dakle, prije pola sata su poslali poziv super Boža, ministar policije koji se slika sa specijalcima i sa oružjem. Super Boža je poslao poziv kao da to njegova privatna feška. Niti su pozvali zapovjednika, operativnog zapovjednika akcije iz stožera, ne ovog Lucića kojeg su kupili za 100 eura. Niti su pozvali Česića Rojsa koji vozi onaj autobus. Opasno. Smrtno. Niti su pozvali Budaca. To su ključni ljudi operacije. Niti su pozvali predsjednika Republike. Niti su pozvali načelnika glavnog stožera Republike Hrvatske. Do prije dva sata. I ja bi sad trebao tamo otići. Znači, naravno tamo otići. Ali u svojoj režiji. A super Boža i AP neka peku palačinke ili rade već tako neće. Razumijete koliko su ti ljudi nečisti? Kolika je to uzurpacija? Dakle, imate proslavu i to je baš na Uskrs. Krvavog Uskrsa iz 1991. godine. To je nešto od nacionalnog značaja. Tamo je poginuo prvi hrvatski redarstvenik, Josip Jović. Tamo su sudjelovali ljudi. Ključni ljudi nisu. Ključni ljudi nisu. Njihovi ljudi, njihov novac, njihove udruge. To dijeli Hrvatsku satanu, mesarskom satanu. Kako nas dijeli? I sad me pitate hoću li otići tamo, na čiji poziv. I s mene u Hrvatskoj niko nigdje ne mora pozivati na javni prostor. Tamo imam pravo doći kad hoću, gdje hoću. Privatni prostor ne mogu ući. Tamo i ne ide. Tako ću i sutra i došao bi već, isplanirao sam kako, imam plan. Tako da nakon toga objeđem majku koja je u domu, da se da budem s familijom, da odemo na ručak i sve dalje i sve bliže. Ali evo, pitali ste me. Prije sat i pol sad mi je došao Marijan Mareković, zapovjednik prve gardijske brigade u ratu, odmah nakon Lusića. Još jedan čovjek koji nije pozvan, ali zato su HDZ-ovci. I to je Hrvatska. I vjerojatno ustavni sudac. Miro Šeparović, koji još ima jedna ona. To je to. Oglašavanje i zakup volosnog prostora za javne firme, dakle HDZ-ove, ali to je najgore vrsta rijeka. Tek onda PR agencije, one su manji problem. I tu ima dosta ljudi koji rade za mali novac, ali ovi koji zakupljuju prostor i reketara i prodaju oglasni prostor HEPA, na primjer, u kojem se kolju već nekoliko godina koji će biti glavni blagajnik da može dijeliti tuđi novac. I kad su se konačno podijelili, sad su dužni preko milijardu, odnosno imaju gubove preko milijardu eura radi ove subvencije električne energije koje je vlada dala, što je jako dobro. Ali to mora platiti HEP, koji je otišao u crveno ogroman novac. Ali za korupciju okolo i za potkupljivanje i kupovinu oglasnog prostora, ja ti dajem državni novac, a ti pišeš kako ja hoću, za to imam. Protiv toga sam se grčevito i oštro borio i počeo sam u prvom mandatu, a to ću sad dovesti kraj. Dakle, više im nema, nema im života. To se tako više neće raditi.